u situaciji kada dvije strane u proteklom mjesecu nisu mogli sklopiti dogovor o nastavku pregovora. Vas izvještava kako je vremenski okvir od 9 mjeseci koji je započeo prošlog ljeta, kojeg je u dogovoru s socijalističkim režimom i autonomnim palestinskim pokretom pokrenuo američki ministar vanjskih poslova John Kerry, danas zvanično prošao. U ovom periodu su Zipi Leone i Saiba Arigat, zastupnici dvije strane, imali susret više od 50 puta, nekad od prisustva Martina Indika, američkog izaslanika za ciljem sporazuma dvije strane. U proteklom periodu Kerry je poduzeo velike mjere kako bi se pregovori nastavili, a u prava kriza je nastala prošle sedmice kada je došlo do pomirenja Hamasa i Fataha u Palestini. Nakon pomirenja su pregovori zvanično obustavljeni, još uvijek nema vijesti o nastavku. Turski premijer je u intervju sa američkim novinarom kazao da će se odnosi njegove zemlje s socijalističkim režimom za nekoliko dana normalizirati. Fars prenosi od Jerusalema da je Recep Tayyip Erdogan, turski premijer, dao intervju američkom novinaru u kojem je govorio